Jo, Jarano, imam problem u braku, ne znam što da radim. A što je, govor bolan? Pa ti znaš da smo se preselili. A znam, kako ne bi znao? Odselili smo 20 km od mjesta gdje smo živli. A dobro to, a što ti fata hoće na staru adresu? Ma ne to, Jarano, i dalje imamo istog poštara.